Naša prva gošća na temu Ivana Turudića je koordinatorica stranke Možemo, Sandra Benčić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Sad pitanje svih pitanja. Hoće je u srijedu Ivan Turudić i dalje biti kandidat za glavnog državnog odvjetnika? Ja se iskreno nadam da neće. Mi smo to jasno i zatražili i juče i u današnjem obraćanju. I premijeru smo također vrlo jasno rekli da ako do sutra se ne povuče kandidatura, da ćemo poslati prijavu službenu Europskoj komisiji i tražiti intervenciju na osnovi kršenja ugovora o pristupanju. Mislite da to Plenkovića može uplašiti kad mu mašete tako europskim institucijama? Ne znamo da li ga može uplašiti, međutim znamo da je naravno njemu ugled u Briselu jedna od bitnih stvari. Međutim, mi ne želimo da Hrvatska postane slučaj na europskoj razini i zato smo rekli da dajemo određeno vrijeme da se to interno riješi i da se povuče, jer nakon svega što smo vidjeli, činjenice da je Turudić opetovano lagao pred saborskim povjerenstvom i to na nekoliko pitanja, da je te laži pokušao vrlo nemušto obraniti zapravo juče u svom televizijskom nastupu na način da je ponovno zapravo govorio neistine. Mislim da je potpuno jasno da se radi o osobi koja ni na koji način ne može biti glavni državni odvjetnik, a po mom sudu je upitno može li i ostati i sudac nakon što smo saznali da se nalazio sa Mamićem nakon što je on izašao iz istražnog zatvora uz jamčevinu i obavezu koju se morao pridržavati da neće utjecati na postupak. I u tom trenutku sudac Turudić se sa njime Turudićev vozi. Turudićev argumente za Mamića pa i za gospođu Plesović, odnosno bivšu Rimac, je da su ti postupci bez obzira na te susrete, razgovore, išli svojim tijekom. Protiv Zdravka Mamića imamo i presudu. Uh-huh. Ajmo sad reći kakvu presudu i šta imamo. Dakle, zbog suca Turudića i njegovog poznanstva sa Mamićem se slučaj Mamić mora useliti u Osijek i suđenje mu je bilo u Osijeku na Županijskom sudu, a ne u Zagrebu. Drugo, netko je Mamiću dojavio kakva mu je odluka, tako da je mogao pobjeći nekoliko dana prije proglašenja presude u svoju takozvanu rezervnu domovinu Bosnu i Hercegovinu. Zašto mislite da je to Turudić javio? Ne, mislim da je Turudić javio. Sam upravo rekla da je netko javio. Mm-hmm. Jel? A što govori zapravo o tome da nam imamo ozbiljne sigurnosne rupe unutar pravosudnog sustava. Da li to bio Turudić, zaista ne mogu reći niti tvrditi, jer za to nemam apsolutno nikakvih dokaza. Međutim, činjenica je da se zbog njega slučaj Mamić selio u Osijek. Jel? Tako da on ne može govoriti o tome da su ipak na kraju osuđeni. Da, osuđen je. On je osuđen, ali ga se moralo čitav spis maknuti od Turudića. Dobro, tražilo se izuzeće. On je rekao da nikad Mamića nije zatajio, da se oni poznaju jako dugo. Tu je čak nije kao prijateljstvo kao u slučaju gospođe. Da, sa gospođom Rimac je njeće prijateljstvo i dalje aktivno, ali ajde da svedemo stvar na ozbiljno. Koji sudac bi si dozvolio da se nalazi sa čovjekom koji je izašao iz istražnog zatvora uz jamčevinu i protiv njega se provodi istraga zbog ozbiljnih kaznenih djela? Koji sudac bi si to dozvolio? Koji sudac si onda još to dozvolio da to radi na način, ne da eventualno tu osobu primi na sudu jer nešto službeno treba, nego se skriva u njegovom autu u noći i vozi se s njim okolo po gradu? Pa kako to vama izgleda? Dakle, ne moramo govoriti o tome je li on utjecao i dokazivati da je baš njegov utjecaj bio presudan za ovakvu ili onakvu odluku. Ono o čemu mi ovdje govorimo jest da li je sudac Turudić kršio načela, dakle, sudačke etike. I ako je kršio načela sudačke etike i pravila, dakle, po kojima se suci moraju ponašati, je li sposoban biti sudac? Ha, svakako nije sposoban biti kandidat za glavnog državnog odvjetnika. Dobro, to što se tiče Zdravka Mamića, su manje više poznate stvari od prije. To HDZ, odnosno premijera, nije spriječilo da idu s takvom kandidaturom. Što govori sve o premijeru? Sve govori o premijeru činjenica da je on pristao, da je Turudić njegov kandidat za glavnog državnog odvjetnika, da je to osoba koja je na različite načine politički stupala u javnosti, da je to osoba koja je pa i na saborskom odboru rekla da ga je odredio HDZ, da je to osoba koja se aktivno družila, dakle ne s jednim, ne s dva,
nego sa nekoliko ljudi iz kriminalnog miljeja. Dakle, ja sam rekla i na saborskom odboru, može se dogoditi, naravno da vam neki prijatelj, evo, zvrgne se pa postane kriminalac. To se može svakome dogoditi. Ali to da vi ste aktivno prijateljevali sa tri od troje ljudi u najvećim optužnicama koje DORH ima trenutno i USKOK, e pa to već malo govori o krugu ljudi u kojem se krećete. I govori o tome jeste li adekvatni za preuzeti dužnost glavnog državnog odvjetnika, jer kod dužnosti glavnog državnog odvjetnika je važno i to ostavlja li dojam u javnosti neovisnosti i neucjenjivosti. Moje pitanje Andreju Plenkoviću je, da li sudac Turudić ostavlja dojam neovisnosti i neucjenjivosti od bilo koga da bi obnašao tu funkciju? Ne ostavlja, pa to je svima jasno. Dobro, ali što je do sad onda, što su radili sudovi, što su radili ministri pravosuđa, gospodin Turudić je dugo sudac, ovo su slučajevi neki iz 2015. godine. Nikada se nije povlačilo pitanje stegovne odgovornosti. Pitanje je šta je radio predsjednik DSV, a pitanje je i što su radili svi drugi koji su mogli pokretati eventualno stegovne postupke. To je meni veliko pitanje. I to pokazuje da zapravo sustav interne odgovornosti, kakav pravosuđe ima. Dakle, pravosuđe je samostalno, ali i onda se od njih očekuje da imaju jake mehanizme unutar sustava utvrđivanja odgovornosti kako bi se, jel, kukolj odvojio od žita. Jel? Međutim, evidentno je da taj sustav ne funkcionira. Mi smo se toga dotakli inače i kad smo predstavljali naš nacrt, dakle, reforme pravosudnog sustava, na koji način bi u buduće trebalo postaviti i DSV, ali i ulogu DSV-a i ulogu ne samo vođenja stegovnih postupaka, nego i stegovnog suda unutar DSV-a. Jer bi na taj način zapravo te postupke ojačali, osigurali im neku neovisnost i osigurali da postoji proces. Da postoji proces, dakle, i istrage i postupak utvrđivanja činjenica je li neko zaista počinio neko djela koje zaslužuje stegovnog. Vraćam se na taj stegovni postupak od prije i zašto to nije pokrenuto, zbog toga što je sad došlo u fokus. Vidjeli smo najave iz Vrhovnog suda, od predsjednika Vrhovnog suda koji je rekao da će prikupiti sada svu tu dokumentaciju, sve ovo što je izašlo javno. E sad, tu treba opet određeno vrijeme da se to sve utvrdi autentičnost, da se provjeri. U međuvremenu, može li se provoditi stegovni postupak ako je neko u srijedu već izabran za glavnog državnog odvjetnika, ili ovaj vakum do preuzimanja dužnosti je ipak neko vrijeme u kojem se može obaviti? To će biti zapravo zanimljivo pitanje. Može li se u tom trenutku? Mislim da on će još tada neće stupiti na dužnost. Tako da ja vjerujem da bi se moglo. Međutim, ostavimo to i DSV da utvrdi. Ali vratimo se. Dakle, sudac Dobronić, predsjednik Vrhovnog suda, kada je govorio o tome, govorio je o tome da će utvrđivati je li Turudić lagao na saborskom odboru. S obzirom na to da postoje snimke koje su javne i tog saborskog odbora, kao i bezbroj naravno novinskih izvješća koja su pratila sam saborski odbor, vrlo lako se može utvrditi da je on zaista lagao na saborskom odboru i da nije lagao slučajno i da se nije zabunio, zato što ja kad sam mu postavila pitanje oko toga koliko je dugo u ladici držao spis svoga bratića, rekla sam mu, dakle, da razmisli i da nam kaže istinu i zašto je to važno. On je rekao da se radilo o maksimalno mjesec i pol dana, da se sigurno nije radilo 200 dana i ponovio je zapravo isto što je rekao i na Nedjeljom u 2, 9 mjeseci ranije. Znači, nije mu se slučajno moglo dogoditi. On je tu laž već rekao i u Nedjeljom u 2. Dobro, jučer je pokušao dati objašnjenje, pa je pomiješao, rekao da je to bilo negdje predgodišnji odmor, čim se vratio s godišnjeg odmora, kada je shvatio o čemu je riječ, odmah se izuzeo. Evo, onda je shvatio da to ipak nije ipak u 8. mjesecu ni u 9. nego da je spis zapravo od veljače u toj... Tako je. Dakle, to je bila jedna laž. Dakle, nije bilo predgodišnji odmor, spis je bio od veljače. Mislim, vjerojatno je mogao gospodin Turudić pretpostavljati da će biti pitan o tome na saslušanju na saborskom odboru. Kako onda komentirate to da tako se odlučuje onda prešutjeti neke stvari? Ili, mislim, mogu reći da se ne sjeća, možda bi bila manja šteta nego da je rekao to što je rekao. Tako je, mislim, nije mogao reći da se ne sjeća zato što je vrlo jasno to tvrdio, kažem, u toj emisiji Nedjeljom u 2, 9 mjeseci ranije. Ali, evo da vam kažem, dakle,
kad sam mu postavila to pitanje, sam vrlo specifično rekla šta bih ja da sutra idem provjeriti u upisnik, šta bi našla tamo? Kad je došao, kad je otišao od vas spis. Znači, to je provjerljiva, kažem, to je provjerljiva činjenica. Znači, bilo mu je jasno da odgovara na pitanje koje je vrlo lako, vrlo brzo provjerljivo iz službenih izvora. I to da je na to lagao, meni govori samo jedno. A to je da mu je neko dao garanciju. Da šta god bilo, da će on biti izabran. A tu garanciju mu je mogao dati takvu samo predsjednik vlade. Dobro, zbog čega premijeru važno da onda Turudić upravo bude ta osoba koja će biti na tom mjestu? On kaže od ove četvorice kandidata da je on bio najbolji kandidat i da bi možda da se javio neko kvalitetniji bila izabrana ta osoba, ali se nije javila. Pa kako je najbolji kandidat osoba koja laže pred saborskim odborom na saslušanju? Kako je najbolji kandidat osoba koja se druži sa nekoliko, dakle sad, pazite, ja sam nabrojala samo neke, ali tu su još neki kontroverzni, evo nazovimo ih kontroverznim poduzetnicima, kako se to eufemistički zove po medijima, poput Gopca, poput Pripuza i tako dalje. Pa mislim, to je njegova ekipa, to su ljudi s kojima se on druži. Ne? Pa kako je to najbolji kandidat? Kako je najbolji kandidat osoba koja je imala političke izjave? Dakle, sudac ima političke izjave u različitim javnim nastupima koje je nebrojeno puta imao. Mislim, pa kako možemo uopće govoriti da je to najbolji kandidat? To može biti najbolji kandidat samo onome koga je tamo stavlja. Ali činjenica da bi da je imao gospodin Turudić cijelo vrijeme ulogu. Sudac, da nije sudac bilo kakav, da je u vrhu sudačke profesije. Uh-huh. Zašto nije postavljen za predsjednika Visokog kaznenog suda? A da li, ništa se zapravo skoro nije promijenilo. Ništa se nije sada dok je kandidat za glavnog državnog odvjetnika se to ponovo stavlja. Nije da se ponovno stavlja. Dakle, vi kada ste kandidat i idete na saslušanje, i kad vas se nešto pita, ne, hoću i vi reći, dokazano sve lažete, to, zbog pa to čega stavlja nije, novo svjetlo zbog čega na čitavu se nije, situaciju. Da, ali zbog čega se nije propitivalo, jer mislim, nije da se nije propitivalo, ali niko ništa od institucija pa i sudačkih nije poduzimao ništa da taj čovjek prestane biti sudac ili da ga se stegovno kazni zbog narušavanja ugleda sudačke profesije. To je pitanje profesije. Koje treba postaviti. Dakle, svima onima koji proces mogu pokrenuti. Ministar pravosuđa, Vrhovni sud, predsjednik DSV-a, pa evo pitajmo njih, pitajmo zašto nisu do sada radili ništa na utvrđivanju minimalno povrede etičkog kodeksa suda. Zašto nisu? Evo, ja na to pitanje ne mogu odgovoriti, osim da mogu reći da inače imamo problem sa pokretanjem i utvrđivanja odgovornosti prema povredi kodeksa, kao i stegovne odgovornosti. To je evidentno nešto što je vrlo problematično unutar sustava i što treba mijenjati. Ali vratimo se na meritum. Zašto? Šta je Andreja Plenkovića najviše žulja? A što je zajedničko sa onime što bi moglo žuljati i Ivana Turudića? Pa to je po meni spis Rimac. Dakle, spis Rimac je problematičan za Andreja Plenkovića, to znamo po legendarnom apelu. Zbog spisa Rimac se išao mijenjati kazneni zakon i predlagati takozvani lex AP, po kojem bi, nota bene, ovo što je izašlo van, svi koji su u tome sudjelovali da to izađe van, bili kazneno odgovorni i mogli završiti u Remetincu do 3 godine. Dakle, to znamo da žulja Plenkovića, a sada vidimo da sigurno da ispis gospođe Rimac žulja Ivana Turudića. S druge strane, kada spominjete lex AP, on je ipak sada ublažen u odnosu na one prvotnu varijantu. U nekoliko navrata se mijenjalo nešto što je očito bilo procijenjeno u HDZ-u da im nanosi više štete. Vidimo, gospodin Puljak je prijavio gospodina Plenkovića europskim institucijama, povjerenicima, Europskom parlamentu upravo zbog donošenja tog zakona. Tu se sad ponovo vraćamo na ovo vaše prijavu Europske komisije. Kako tu sliku onda ode u Hrvatskoj koja je već više od 10 godina članica Europske unije i sada se ponovo vraćamo na neke, ne bih rekla početne postavke, ali na neke bolesti koje smo mislili da smo kao društvo preboljeli? Pa upravo i to je sadržaj naše prijave. Da, je u posljednjih 8 godina došlo do ozbiljnog narušavanja onih standarda koji su stečeni kroz postupak pridruživanja Europskoj uniji, posebno unutar poglavlja 23, dakle pravosuđa, i da je evidentno da je došlo do degradacije. Upravo zbog toga što
ugovor o pristupanju, mi smo preuzeli obavezu da do degradacije u tim dijelovima neće doći, zapravo ovakvim narušavanjem neovisnih institucija, ne samo, to nije samo imenovanje glavnog državnog odvjetnika, to je bila i ona namjera sa Lex AP-om, onim, još posebno onim prvim prijedlogom koji nije nikakve iznimke predviđao. To je sve od rušenja institucije Povjerenstva za sukob interesa, od narušavanja zapravo uloge i važnosti uloge različitih pravobraniteljstava koje imamo u Hrvatskoj, pa sve do pravosuđa. Jasno je da je došlo do ozbiljne degradacije standarda i to se vrlo lako može dokazati i za to jest odgovoran Andrej Plenković. Mi to uporno, dakle, govorimo da to nije slučajno, nego se radi o strategiji. Dakle, od takozvanih, možda u očima naših građana, manje važnih institucija poput povjerenstva za sukob interesa i pravobraniteljstava, sve do DORH-a, sve do USKOK-a. Pa mislim, on je doveo državno odvjetništvo do razine gdje se nitko nije želio javiti na natječaj za ravnatelja USKOK-a. Pazite, USKOK-a. Mislim, pa to, kak da kažem, svakom pravniku koji se bavi kaznenim pravom, sigurno bi trebao biti, kak da kažem, karijerni cilj i čast da vodi USKOK. Njemu se niko nije javio. Dakle, to govori o koliko ozbiljnoj degradaciji institucije govori. Vratimo se još na gospodina Turudića, odnosno nečega što je trebalo, što se obavljalo, ali pitanje kako. Tu su i te sigurnosne provjere, on ih je prošao u nekoliko navrata. Premijer je najavio da će možda i sada četvrtu sigurnosnu provjeru proći. Tu se sad postavlja pitanje, s obzirom na ovaj slučaj Mamić, kako je on 2019. onda prošao sigurnosnu provjeru. Evo, dobro, vidimo, gospodin Hajdaš Dončić kaže da te sigurnosne provjere ne moraju biti nikakva dokazna radnja, nego su čisto kao nekakav smjerokaz, putokaz osobi koja traži sigurnosnu provjeru da nekoga jednostavno eliminira iz utrke, jer postoje neke sumnjive okolnosti u najmanju ruku, više kao nekakvo olakšanje za političku odluku o nekoj osobi. Pa da, tako je. Možda nešto što, dakle, SOA vidi kao sigurnosni rizik, donositelj odluke ne vidi kao sigurnosni rizik. Dakle, SOA u svom izvješću napiše što vidi kao moguće rizike ili kao neke moguće interpretacije koje mogu štetiti nekim institucijama ili ugledu nekih institucija. To da li će to Andrej Plenković uzeti u obzir ili neće, ili neko drugi ko donosi odluku, to je njihova stvar. U sigurnosnu provjeru koju je govorio i predsjednik Milanović, on isto nije ništa poduzeo kad je dobio te dokumentaciju u ruke. Pa niti ne može. Mislim, gospodin Turudić je slučajno upao mjere zbog toga što se pratio. Da, moram reći, što se tiče pravosuđa, nema predsjednik nikakve instrumente tu. Dakle, to on sigurno nema. Ima ministar pravosuđa, ima DSV, ima Vrhovni sud. Pa dobro, mislim, ako on dobio takvu dokumentaciju, pa onda je mogao možda ministru pravosuđa. Pa jel znamo, jel je ili nije? Pa mislim. Eto, ono što smo vidjeli sada u subotu je da je Milanović prvo dokumentaciju poslao premijeru. Jel premijer je reagirao? Premijer je reagirao, nije me briga. Nije me briga. Dakle, da. Pa nije nazvao Turudića, pitao ga je li to točno. I dalje je moj kandidat čovjek koji se, eto, da, pod okriljem noći sastajao s Mamićem nakon što je ovaj već bio pod istragom i nakon što je izašao na jamčevinu iz istražnog zatvora. Dobro, to je premijer reagirao na način da zove Turudića. Mislim, predsjednik se čudi zašto nije zvao mene, jer je dobio te dokumentacije prije nego što mu on poslao kao bolje. Pa naravno, pa kak se ne bi čudio? Pa dobro, imamo premijera koji nekoga ko je sumnjiv u određenom pogledu nazove i pita, ej, jel si tu nešto skrivio? Nisam. A onda ok. Dobro, jučer ga nije zvao. To smo čuli od gospodina Turudića u vezi ovih poruka koje je razmjenjivao sa gospođom Rimac. Da, to je pitanje, dakle, šta će se danas donijeti kao odluka na predsjedništvu HDZ-a, a sutra je i sastanak sa koalicijskim partnerima. Mi smo vrlo jasni po tom pitanju. Ne postoji više niti trunka, kako da kažem, prostora za to da se sa ovime odugovlači, ali ne postoji niti jedan više razlog, niti jedan argument sa kojim bi Andrej Plenković mogao braniti Turudića kao kandidata. Treba se povući, dakle, kandidatura, poništiti se natječaj i otvoriti novi natječaj za glavnog državnog odvjetnika. To je jedini put. S druge strane, koalicijski partner je trebali uopće tu očekivati. U nekoliko navrata kada su bile neke situacije potencijalne političke krize u vladi, koalicijski partneri su
zdušno, mislim, nisu propitivali, možda jesu, ali na kraju bi se uvijek odlučili podržati odluke i HDZ-a i premijera. Je li ovaj možda slučaj neka prekretnica? Vidite li vi tu možda neki potencijal među nekolicinom koalicijskih partnera? Čuli smo neki od njih, vrlo rijetki su istupali s imenom i prezimenom i rekli da će se oni povinovati svakoj odluci koju donese premijer. Mislim, to kad čujemo od bilo koga da kaže da će se povinovati svakoj odluci koju... Ja sam to malo parafrazirala, ali ako je premijer u redu, bit će njemu nešto u tom stilu. Ja sam pročitala da ako je premijer stoji za Turudića, da će i oni. Pa gledajte, da, ja ne očekujem ništa spektakularno, a rado bi očekivala. Ja? I da živimo u iole normalnoj zemlji, dakle sa iole ono nekakvim osnovnim standardima političkim, demokratskim i tako dalje, bilo bi logično i vi i ja i svi koji nas gledaju bi rekli pa ne, naravno da će i koalicijski partneri reći da je to, da se to ne može napraviti, da se treba povući kandidatura. Nažalost, ne živimo u takvoj zemlji. Mi bi mogli živjeti u takvoj zemlji i priliku za to ćemo imati na izborima, jer nas ne dijeli puno od toga. Nas od toga dijeli samo pitanje političke kulture ključnih aktera u politici. I ovo i jest pitanje političke kulture, kakve institucije, kakvu zemlju želimo graditi. Da li želimo graditi institucije i zemlju koju vode ljudi, koji su poput Turudića, nemaju problem da lažu na saslušanjima pred parlamentom, nemaju problem da lažu u javnosti, nemaju problem sa time, ne vide nikakav problem u tome da se sa ljudima pod istragom voze okolo u noći. Dakle, mislim, ako želimo živjeti u takvoj zemlji, da, onda će sve će ostati isto, ali nas ne dijeli puno od toga da ne budemo takva zemlja. Kažem, ponavljam, to je izvedivo i zaista ovisi o političkoj kulturi aktera koji tu zemlju vodi. Kad smo kod koalicijskih partnera, gospodin Hrebak je rekao da će izbori biti najvjerojatnije, odnosno da je on siguran da će biti u travnju ili svibnju. Uh-huh. Je li to samo probni balon ili zaista se o tome ozbiljno razmišlja kao scenariju u vladajućoj koaliciji? Ajmo ovako. Sa izborima i datumom izbora se kalkulira već dugo. U kojem svemiru bi neki Hrebak, koji ima koliko, 1% u anketama, bio taj koji će umjesto premijera najaviti kad će biti datum izbora. Dakle, to je vjerojatno ili balon, probni, ili neki pucanj u prazno da bi se nešto prenijelo po novinama, malo headline i tako dalje, ali datum izbora ćemo znati onda kada se najavi, kada će se raspustiti sabor. Mislim da je krajnje neprimjereno da se ovako blizu zapravo izborima i u izbornoj godini, za koje znamo da je izborna godina i znamo kad su nam evropski izbori, da se i dalje kalkulira i taktizira sa time da se taj datum kaže. Možda se čeka između ostalog odluka Ustavnog suda koja će biti sutra, tiče se izbornih jedinica. Što očekujete od Ustavnog suda u tom smislu? Isto što i od koalicijskih partnera HDZ-a. Evo, isto, ništa. Dobro, jeste li vi sa SDP-om razgovarali o toj točkastoj koaliciji u nekim izbornim jedinicama, je li to i dalje na dnevnom redu? To je na dnevnom redu, da, i o tome ćemo dalje razgovarati. Za dva mjeseca vi i dalje razgovarate gdje ćete zajedno. Pa i kad ćemo znati datum izbora, onda ćemo i reći na koji način izlazimo. Dobro, vi ste sada i dio Evropskih zelenih, primljeni ste u punopravno članstvo. I sad tu isto ima jedna začkuljica, ali dobro, objasnite mi da li se vi slažete s time. Nekakva je zapravo varijanta da se zeleni vide u budućoj koaliciji koju čine evropski pučani, u evropskim pučanima i HDZ. To bi značilo da na ovoj evropskoj razini Možemo i HDZ su zajedno. Da, to je možda kriva interpretacija. Dobro, ono što je, evo sada kažemo, dakle, jednostavno. Ono što je moguće da će rasplest izbora biti takav da bi se spriječilo da radikalna desnica ima utjecaj na evropske politike i da se ne bi zaustavio zapravo zelena transformacija i zeleni plan, da socijaldemokratske stranke, dakle socijalisti, zeleni i pučani formiraju zapravo moguću većinu. Da li će do toga doći? Neće do toga doći. To je veliko pitanje još uvijek i naravno pitanje ishoda izbora. Tako da je o tome spekulirati u ovom trenutku, recimo, to nije bila niti sada tema da bi se o tome odlučivalo, zato jer to zaista ni ne može biti tema dok ne vidimo ishode izbora. Postavljalo se to pitanje i čelnicima zelenih na europskoj razini, baš i ovo iz vaše perspektive, koliko je nemoguće zamisliti neku suradnju Možemo i HDZ-a. Da, apsolutno, to je nemoguće zato što se tu
tu radi, ja sam to više puta rekla, to je apsolutno nemoguće iz razloga što se radi o stranci formalno osuđenoj za korupciju, što se radi o stranci koja zapravo po meni nije stranka, prava politička stranka, nego je nakupina ono interesnih grupa koje javno doživljavaju kao svoje, privatiziraju i stavljaju svoje privatne džepove. Upravo, članovi tog istog takvog HDZ-a su u Europskom parlamentu. Jesu i mnogi jesu. Mnoge stranke koje su dio Europskih pučana nama su, kako da kažem, i suspektne i ne vidimo ih kao svoje partnere. Međutim, moramo znati da se i europska politika i nacionalna politika, naravno da se one ozbiljno razlikuju. A kakvi će biti ishodi izbora? Ajmo pričekati i vidjeti. Jer tu su moguće još velika iznenađenja. Dakle, sada se u cijeloj Europi događa jedan val veliki prosvjeda protiv radikalizacije, protiv zapravo fašizacije Europe. Građani se mobiliziraju i drugačiji ishodi od onog što se predviđalo zapravo još uvijek su vrlo, vrlo mogući. Ono što je nama ključno je da mi doprinesemo grupaciji zelenih i da inzistiramo da sve ono što se događa u narednim godinama u Europskoj uniji bude kao prvo ekonomsko i socijalno osjetljivo, što znači da želimo ekonomsku i socijalnu jednakost građana, svih građana Europske unije. Da zelena transformacija ne može ići na trošak onih koji imaju najmanje i koji žive od svog rada, nego isključivo na trošak najbogatijih koji su ujedno i najveći zagađivači. Da se, naravno, nastavi sa zelenom transformacijom i postizanjem klimatske neutralnosti, ali da isto tako Europa na tome gradi svoju novu ekonomiju. Sad su, recimo, prosvjedi poljoprivrednika masovni širom Europe. I upravo, usmjereno na neki način i protiv... Protiv nekih politika zbog načina na koji ih konzervativci provode zeleni plan. I to je upravo ono što su zeleni sada i itekako naglasili, a to je da će ići sa novim prijedlogom poljoprivredne politike, zajedničke poljoprivredne politike, gdje zapravo žele pomaknuti naglasak koji je sada i itekakav i to baš financijski sa takozvanim velikih proizvođača, velike firmi, korporacije i tako dalje i velikih, naravno, zakupnika na to da većina novaca ide onima koji zaista su mali proizvođači, koji žive od rada na poljoprivredi i da se njima i osigura drugačiji pristup tržištu, direktan pristup tržištu. I to je politika za koju se mi, kao što znate, ovdje nacionalno zalažemo već jako dugo, a neke poteze oko toga kao zelenu javnu nabavu smo povukli i na razini grada Zagreba. Hvala vam, gospođo Benčić, za danas. Hvala vama.